Isus i Marija, dragi moji slušatelji emisije Put srca. Listopad je mjesec posvećen podizanju svjesnosti o Downovu sindromu, kromosomskom poremećaju koji se javlja kod jednog od 650 novorođenčadi. Do Downovog sindroma može doći neovisno o zdravlju i načinu života roditelja, a razlog nastajanja pogrešne podjele stanica još uvijek je nepoznat. Dok svijet ovakvu djecu gleda kao bolest i teret i sve agresivnije ih se želi riješiti, majke i očevi ove djece nerijetko svjedoče o tome koliko dijete s Downovim sindromom može oplemeniti obitelj, unijeti veselja u dom i utjecati na međusobne odnose unutar obitelji. Pa evo, i da ove moje riječi ne budu samo nekakva teorija napisana na papiru, gost današnje emisije je upravo jedan otac slatke djevojčice s Downovim sindromom, a to je naš Miljenko Miki Musa. Pa dobrodošao, Miljenko, u studiju. Hvala. Evo, mi te ovdje poznajemo u Međugorju, ali možda ovako slušatelji širom Lijepe naše ili BiH te ne poznaju, pa možeš li reći par riječi o sebi? Pa evo, zovem se Miljenko Musa, iako me prepoznaju svi kao Miki Musa, uvijek jednu šalu, mogli bi je tako nazvati, ispričam ljudima, koliko je se uvriježilo to Miki Musa. Kad smo bili na vjenčanju, svećenik je normalno po pravilu čitao pravo ime i prezime, pa kad je moja supruzi rekao uzimaš li Miljenka za muža, onda ona pitala ko je taj. Da, evo, rođen sam u Čitluku 72. godine, završio osnovnu i srednju školu, nešto malo fakulteta završio, radim u Međugorju kao vodič za hodočasnike u Župi Međugorje kao prevoditelj već od 1991. godine. Malo me izabrne cifra od 28 godina već djelovanja tu. U jednom dijelu svog života sam se bavio i glazbom, pa sam, ne znam, snimio dva, ako se ne varam, albuma, surađivao sam i sa nekim, ajmo ih nazvati poznati facama i tako dalje, ali evo, dakle, ipak moje životni poziv osjećam da je stvarno vođenje hodočasnika ovdje u Međugorju i uvijek asistenca i potpora Župi Međugorje. Uh-huh. A meni se čini da si nedavno doktorirao? Nisam još, to je blizu, ali evo, o tom potom. Dobro. Ti i tvoja žena ste već koliko godina u braku? Od 96. dakle u 24. godinu braka smo već. Aha, i imate jednog sina? Imamo sina od 20 godina i čerku od 4 godine. Da, u biti dugo ste čekali vašu djevojčicu. Pa je, evo, kad se rodio sin 99. godine je bio jedan spontani pobačaj, čini mi se 2001. godine. I nakon toga, iako su liječnici tvrdili da je sve u redu, da nema nikakvih problema, jednostavno drugoga djeteta nije bilo. Iako smo bili otvoreni životu i sve, nije bilo nekakvih konkretnih objašnjenja zašto nema i slično, ali jednostavno nije bilo. Mm-hmm. U međuvremenu vi ste napravili jedan hod u vjeri. Pa je, 2012. godine smo napokon otišli na jedno pravo hodočašće, ne ono na pola dana, ne znam, dan i slično, nego baš na pravo hodočašće i to u svetu zemlju. I to putovanje, odnosno to hodočašće, trebam to istaknuti, stvarno taj put vjere bio tako autentičan, tako jak, da je promijenio kompletno našu duhovni život i mene i moje supruge. Da kao rezultat toga, po povratku je supruga ušla u vježbe Svetog Ignacija Lojolskoga i tih 8-9 mjeseci koliko traju te duhovne vježbe, ja nisam mogao doći sebi nikako. Toliko je bilo njezino iskustvo vjere jako, ja bih kazao čak opipljivo, da ja nisam mogao izdržati da ja sljedeće godine također ne započnem isto taj hod. I stvarno te vježbe su učinile puno toga lijepoga u našem životu. Mm-hmm. Imaš li sad ovako, kad gledaš, kad baciš pogled natrag, misliš li da vas je Bog spremao za ovo očinstvo? Mislim da je, posebno poslije dara koji smo dobili, jeli, djeteta sa Downovim sindromom, ispričavam se, ispravit će me vjerovatno. Mm-hmm. Mislim da
se prave stvari dešavaju u pravo vrijeme, kad Bog to, Gospodin, odredi, ne kad mi to želimo. To povezujem s onim kad molimo Oče našu, budi volja tvoja. Kao što jedan svećenik kaže vrlo često, iako kažemo budi volja tvoja, molimo kao da govorimo budi volja moja, ali ne. Mm-hmm. Kad je Božja volja u pitanju, onda to se sve stvari se dešavaju u pravom trenutku i prave stvari. Mm-hmm. Hoćeš nam još samo reći kako je bilo otkriće, evo kako ste dočekali to otkriće da će vam doći jedan mali anđel? Pa evo, zanimljivo je stvar da baš to ljeto prije nego što sam ja započeo te duhovne vježbe, bio sam prisutan na nekoliko propovijedi i govora, jeli, odnosno kateheza jednog ovdje Franjevca, našega svećenika, koji je govorio o tim darovima ozdravljenja, darovima obraćanja i slično. I nekako mi je zapelo za oko, odnosno za uho, svaki put kad bi govorio o vrhuncu, kada se počeo događati taj proces ili obraćanja ili ozdravljenja, tu je bila sveta ispovijed. A i ne znajući, dakle ušao sam u duhovne vježbe ne znajući gotovo ništa o tomu, o čemu se radi i slično. I istina, prva dva mjeseca, ono, što bi rekli naši ljudi, crnjak, samo o svojim grijesima razmišljaš, izlazi iz tebe sve ono negativno i to kontam, pa neće ovako valjda do kraja biti. A u biti to je priprema za životnu ispovijed. I što je vrlo zanimljivo, ja sam imao tu životnu ispovijed početkom 12. mjeseca, a krajem 12. mjeseca smo saznali da je supruga trudna i onda kad smo odvrtili film, ispalo je da je naša čerka začeta u biti to večer nakon moje životne ispovjedi. Tako da mislim da nema slučajnosti, Bog je očito pripremao put i pripremao nas za taj dar koji ćemo dobiti. Mm-hmm. Kako je sad bilo, evo, kad ste čuli dijagnozu? Pa kad se rodila čer u 8. mjesecu, ja sam ušao, pozvao me liječnik koji je porodio suprugu, i onda onako zabrinut kaže, mi mislimo da ona ima Down sindrom. Pa ja sam onako pogledao, pa šta? Mm-hmm. Mislim, to je moje dijete. Ja. Mm-hmm. Uopće mi nije bilo to uopće problematično. Bože moj, poslije kad sam rekao supruzi, onda ona isto predosjećala je to na neki način, ali Bože moj, to je naše dijete i to je stvarno dar Božji. I kako god vrijeme više odmiče, više spoznajemo kako je to stvarno Bog nas pripremao za to i Bog nam stvarno dao jedan najljepši dar u životu. Mm-hmm. Kako je, evo, meni se čini, sjećam se kad se to nekako izdogađalo, da su ljudi nekako komentirali kako su više možda drugi bili iznenađeni i drugi više uplašeni nego vi sami. Pa inače mislim da kad se bilo koji problem dešava, da ljudi sa strane to nekako tragičnije, pod navodnim znacima, doživljavaju nego obitelj koja je u tome. Ja uopće to ne doživljavam tragično, nikako, mm-hmm. Bože sačuvaj, nego je to jednostavno dar i ne znam, ne može se Gospodinu dovoljno zahvaliti na tom daru. Mm-hmm. Mi ćemo se za trenutak odmoriti uz jedan glazbeni broj, a nakon toga ćemo nastaviti ovaj razgovor da otkrijemo u čemu se sastoji ovaj darovani paket milosti koji je Miljenko i njegova supruga dobili. I dragi slušatelji, evo nas natrag u emisiju Put srca. Razgovaramo sa Mikijem Musom, ocem jedne male djevojčice s Down sindromom, gdje nam govori, evo, kako ih je Bog nekako pripremao za ovaj i križ i blagoslov, pa ćemo ga, evo, nastaviti pitati što je, evo, donijela vaša curica u vaš život, kako je primio sin, kako ste, vidiš li da vas njena prisutnost mijenja i kako vas mijenja? Pa mijenja definitivno, teško je riječima izraziti taj osjećaj. Kako bi se izrazio, jednom prilikom je ne znam tko je rekao, a zašto ne, neko je pitao zašto nama, onda neko je rekao zašto ne, ne znam, donijela je radost i mislim da je donijela jednu novu spoznaju, a to je kako djeca, kako ih nazivaju danas, posebnim potrebama, u biti nemaju problem. Mislim da problem ima okolina i mi svi koji sebe smatramo kao osobama koje nemamo posebne potrebe,
Mislim da su najveći problem naša očekivanja, jer želimo nešto savršeno, nešto ovako, onako, tamo, vamo. Međutim, ta djeca definitivno nemaju problem nikakav, oni su sretni u svojoj, pa ja bih čak kazao i svojoj savršenosti, jer oni imaju nešto više od nas. Evo, što mi još ne možemo dokučiti, i oni, ono što mi smatramo problemima, poteškoćima tamo vamo, oni ne. Mm-hmm. Ona kad se rodila, ona trebalo je još nekih operacija napraviti, jel? Pa je, odmah su ustanovili kako će trebati imati operaciju na srcu, što ono, u tom trenutku, Bože moj, prihvatiš tako kako je i provedeš vrijeme u traženju izlaza, jer ja barem tako nekako gledam u životu, problemi postoje da bi se rješavali. I kako tu uvijek kada postoji rješenje za neki problem, onda to više i nije problem. Tako da evo je u trećem mjesecu života imala je operaciju na srcu u Lincu. Tamo su bili neki mjesec dana i nakon toga ide postupak oporavka, uzimanja lijekova, poslije terapija i tako dalje. Ali moram ovdje istaknuti da koliko god se trudili, ipak uloga majke je tu najvažnija, jer majka je sa njom bez imalo pretjerivanja 24 sata dnevno. Mi kao očevi pomažemo, tu smo nekakva potpora, međutim nismo toliko u svemu tomu koliko su majke. Zato majkama definitivno jedno iskreno veliko hvala i priznanje za ono što stvarno daju svojoj djeci. Mm-hmm. Na koji način si recimo evo ti osjetio kao muškarac i muž da možeš biti, da možeš pomoći? Pa prije svega prihvaćanjem činjenice da dijete ima neke, kako bi rekao, jeli, kako zovu to, posebne potrebe i da treba malo više vremena posvetiti djetetu za neke stvari koje dijete bez tih, opet nazovimo i tako, posebnih potreba koje usvajaju onako spontano. Kod djece s posebnim potrebama treba malo duže, nekad i puno duže raditi da bi se došlo do nekih rezultata, ali imam osjećaj kao i u svemu, koliko ulažeš i vremena i napora i vremena i sebe u to dijete, toliko možeš i očekivati. Mm-hmm. Ona je evo uključena i u vrtić, koliko ona intelektualno može sve to pratiti? Jedna stvar je zanimljiva, to evo, zahvaljujući supruzi koja stvarno mislim, mogla bi, ne znam, recimo doktorirati na tu temu. Zadnjih 10 godina, ako se ne varam, svijest je puno više narasla nego u posljednjih 50 godina o tom sindromu Down. I ono što je specifično za njega, barem po mišljenju, odnosno po tvrdnji stručnjaka, je to da su oni osobe izrazite sklonosti o ponašanju. I ta djeca poželjno je da idu u vrtiće i da idu u škole, da budu sa djecom urednog razvoja, jer oponašajući tu djecu i oni u biti stječu te navike koje, da, zdravo, koje možda ne bi, da nisu u takvom okruženju. Stimulirajućoj okolini, što stimulirajuća okolina. Da. Dobro. Bila sam na jednom susretu, evo, jedno predavanju koje se tima o grupi hodočasnika, i onda je među tom grupom hodočasnika je bilo na jedan bračni par također sa djetetom s teškoćama, i to baš višestrukim teškoćama, mogli bi reći teški invalid. I nekako mi se činilo da baš evo imaš jednu posebnu pažnju i posebnu ljubav prema tom evo i bračnom paru i evo njihovom sinu. Pa misliš li da je recimo te tvoje evo vlastito iskustvo života s djetetom s teškoćama nekako evo učinilo mekšim i osjetljivijim za onda te slične probleme oko tebe? Pa definitivno, mada kažem i od početka kroz susret s hodočasnicima, većina hodočasnika koji dolaze, evo konkretno u Međugorje ovdje, ipak dolaze iz nekih potreba, iz nekih boli koje imaju doma i bolesti i slično. Tako da sam se ja susretao s tim i prije, međutim činjenica je, u pravu si skroz, kako u biti kad osobno iskustvo imaš, postaješ puno senzibilniji, puno konkretniji. Ono što prije vjerojatno nisam uopće ni primjećivao, niti je meni značilo nešto previše,
Sad, kroz osobno iskustvo toga, sigurno na jedan drugačiji način se pristupa svemu tomu. Mm-hmm. I neki dan je tvoja supruga vodila tvoju curicu u vrtić i onda je ona nama onako dugo nam je mahala od početka skoro staze pa do ulaska u vrtić. Evo, imaju li stvarno ta djeca Down to jednu posebnu empatiju, jednu evo, posebnu bliskost, nježnost, dodir? Pa imaju, mislim da da, prema svim ljudima, međutim u isto vrijeme su i vrlo, vrlo tvrdoglava. Mm-hmm. Tako da mislim da roditelji moraju imati puno strpljenja, što baš i nije lako, mm-hmm. iz osobnog iskustva govorim, ali kažem, opet majka je ta koja provodi najviše vremena sa djetetom, ali da, imaju tu nekakvu želju da svakoga koga susretnu, ne znam, pozdrave, pruže ruku, nasmiju se i slično, tako da šire radost oko sebe. Mm-hmm. Još samo jedno pitanje, možda vezano uz tvoga sina, na neki način kako je on to primio, prihvatio sekicu? Pa to je njegova seka. Mm-hmm. Tako da je prihvatio sasvim normalno. Jer, tako da, to je njegova seka, on je voli, ona voli njega. Mm-hmm. I tako. Ja se igraju zajedno. Ba da, sigurno. Mm-hmm. Ona ulazi njemu u sobu i tako ometa mm-hmm. njegovom učenju i tako. Mm-hmm. Dobro, evo za kraj samo možda ako želiš još nešto nadodati ili evo nekakvu poruku koju osjećaš da bi možda rekao evo roditeljima ili društvu ili evo nešto. Pa nema tu neke posebne poruke, jednostavno mislim da je svaka osoba stvorena na Božju sliku i priliku. Neko sa svojim savršenostima, neko sa manje savršenostima u životu. Bitno je prihvatiti život takav kakav je od začeća do smrti, kako nas uči crkva, a da će problema u životu biti sigurno, će ih uvijek biti. Međutim, opet ponavljam ono što sam prije kazao, problemi postoje da bi se rješavali. A onda kad se rješavaju, to više nisu problemi, nego mogu postati i blagoslov. Mm-hmm. Još samo evo, još jedno pitanje. Koliko evo tebi recimo vjera pomaže u svemu tome, u prepoznavanju stvari, u prepoznavanju znakova, u prepoznavanju situacija? Osjetiš li recimo da bi bez vjere to bilo puno teže? Definitivno. Meni je osobno, imam osjećaj i uvjeren sam u to kako je vjera taj presudni okidač, ajmo ga tako nazvati. Bez vjere, bez Boga, nekako, sve bi to bilo prazno, jer nego mir jedini dolazi od Isusa i ako nemaš Isusa, ako nemaš mir, onda nemaš ništa. A ako imaš Isusa, imaš sve. Evo, pa onda s ovom misli ćemo završiti, dragi slušatelji, ovu emisiju. Dakle, uvijek, evo, u svim situacijama u životu, ako imamo Isusa, imamo mir, a ako nemamo Isusa, nemamo ništa. Pa neka vam ova misao bude hrana za ovaj sljedeći tjedan do sljedeće emisije Put srca. A sama je kroz ove minute kao tehnička podrška bio Mario Komadina te vaša urednica i voditeljica Paula Tomić.